Đurđevački pjesci ili Đurđevački peski ostaci su jedine hrvatske pustinje. Nalaze se na istočnom dijelu grada Đurđevca i predstavljaju jedan od posljednjih ostataka nekad prostranog 12 km dugog pojasa podravskih pjesaka, s kojeg je vjetar raznosio sitne čestice pjeska po podravskoj ravnici i zasipao okolne usjeve. U narodu poznati pod nazivom Krvavi peski i Hrvatska Sahara, dio pjesaka proglašen je 1963. godine posebnim geografsko-botaničkim rezervatom, kao lako prepoznatljivim i jedinstvenim staništem u Hrvatskoj. Đurđevac je smješten u podravskoj nizini između dvije prirodno-geografske cjeline, rijeke Drave i sjevernih obronaka Bilogore. Geografsko-botanički rezervat Đurđevački pjesci nastali su u vrijeme ledenog doba, nanošenjem sedimenata sa ledenjaka. Topljenjem velikih količina leda i snijega nad Alpama, vodene su bujice potpomognute olujnim vjetrovima raznosile velike količine materijala prema Panonskoj nizini. Na taj način nastale su naslage te sedimenti pjeska širom Panonske nizine, posebice u Mađarskoj. Kao manji relikt tih nanosa nastali su Đurđevački pjesci. Taj pokretni, sivo-žučkasti pjesak odredio je i reljef tog posebnog rezervata koji je valovit. Obilježava ga izmjena pješčanih humaka i udubljenja u visini 4 do 6 metara. Pješčanim dinama zajedničko je da su građene od sitnih, nepovezanih, slobodnih čestica pjeska koje lako prenosi i pokreće vjetar. Zato su i dobili naziv živi pjesci. Dine imaju valoviti oblik i pod utjecajem vjetra pokreću se kao valovi na moru. Današnja ekološka slika Đurđevačkih pjesaka znatno je izmijenjena zahvaljujući brojnim čovjekovim aktivnostima, prije svega pošumljavanjima. Stoljećima, zahvaljujući ne samo klimi, nego i ljudima koji su počeli naseljavati područje Đurđevačkih pjesaka, intenzivnije u srednjem vijeku, dolazi do promjena, odnosno širenja pješčanih površina sa živim pjeskom. Krčenjem i uništavanjem šuma te ispašom stoke, površine pjeska su ogoljele, a pjesak je prekrio obradive površine. Samim tim, obrada njiva bile otežana, a isto tako i korištenje livada i okolnih šuma, što je uzrokovalo veliku gospodarsku štetu. Premda je promijenio svoj prvobitni izgled, dio pjesaka ostao je do danas specifičan i zaštićen kao jedina hrvatska pustinja. 1963. godine jedan je dio pjesaka proglašen posebnim geografsko-botaničkim rezervatom, kao lako prepoznatljivim i jedinstvenim staništem u Hrvatskoj, a s namjerom očuvanja osebujnosti vegetacije gdje su se uvjetima života na pjesku mogle razviti i prilagoditi samo određene biljne vrste na jedinstvenim pješčanim formama sa posebnom dinamikom. Zaštita je itekako važna za opstanak osebujne vegetacije pjesaka, endemične biljne zajednice trave sivkaste gladice i vlasulje bradice, uz koju je vezan veliki broj biljnih i životinjskih vrsta, a od kojih se neke ne mogu naći nigdje drugdje u Hrvatskoj. Osebujnost staništa i vegetacije također uvjetuje i specifičnost i prisutnost velikog broja životinjskih vrsta. Najimpresivniji je svakako broj od preko 300 vrsta leptira, od kojih su mnogi mogli stanište pronaći samo u ovako osebujnom pješčano-crnogoričnom tlu. Ovaj prirodni fenomen izuzetno je bogata prirodna baština hrvatskog kraja. Đurđevački pjesci ostaci su jedine hrvatske pustinje. I danas u narodu žive priče i legende o živim ili krvavim peskima, jer su zaprege i ljudi nestajali u pješčanim olujama. Ovo područje od oko 20 hektara uz rijeku Dravu, posebni geografsko-botanički rezervat, te stanište s velikim brojem endemičnih vrsta jedinstvene flore i faune i vidljivim oblicima pješčanih dina, često nazivano i Hrvatska Sahara, jedinstveno je i predstavlja naše neprocjenjivo prirodno bogatstvo.
Turci su 1552. opkolili Đurđevac želeći ga osvojiti. Izgladnjeli branitelji su uhvatili posljednjeg picoka i ispalili ga iz topa prema Turcima, koji su povjerovali da u gradu ima još mnogo hrane kad se tako razbacuju pijetlima. Nakon toga su Turci otišli, a picok je postao simbol Đurđevca jer ih je spasio od pogibije.